I poslovica "ne vjeruj Grcima ni kad darove nose". I sad idemo u pohode nekad trojanskoj kraljici, a sad sužnju, nakon smrti njezina muža kralja. Kao i stotine i tisuće izbjeglica, i ona ište spas od tiranije i novu zemlju, novu hrib u kojoj ponovno može stvoriti svoj svijet, svoju slobodu. Sva su njezina djeca ubijena. Ubili su ih Grci kad su osvojili Troju, ali zna da žive najmlađa Poliksena i Kasandra, žena Agamemnonova. A nada se da je sin Polidor na sigurnome, jer njega i trojansko zlato čuva Polinestor, prijatelj njihove obitelji. I Marin Držić je u 16. stoljeću 1559. krenuo na sličnu plovidbu. Prema 5. stoljeću prije Krista, Euripidu i Dolčeu. A čini se da ga je ona toliko okupirala predstavljajući zrcalnu sliku njegova života, sumnji i razočaranja, da poslije svoje tragedije nije napisao ni jedan tekst osim urotničkih pisama Kozimu I. Medičiju. Proći ćemo valobran Kaše koji je građen kamenom s otočića kojemu plovimo i na koji ćemo pristati. I iskrcati se kako bismo upoznali neke bitne Trojance i Grke. U blizini staroga Epidaurusa, Raguza Vekije. Lijevo ćete u plovidbi vidjeti svojevrstan hospicij za pomorce, kako ugrad ne bi donijeli kugu, ali tu je bolest preduhitrio rat, poguba ljudske naravi. Promatra Onkos, visine 800 metara i prati našu plovidbu, štiteći nas od nepogoda sa sjevera. Desno ćete vidjeti otok legendi, Lakrom, na koji se ne smijemo iskrcati jer bismo doživjeli 7 puta po 7 godina nesreće. Ispred nas su zaokružujući inzularnu toponimiju na horizontu otoci blizanačke strukture, kojih se imena uvijek međusobno zamjenjuju. Lijevo ćete vidjeti oku skrivene, a koje su morskim ratnicima služile kao izvrsna skloništa za olujnih dana i borovitih zima. Doći ćemo i do velikoga zaljeva s lijeve strane, koji je najbolje sklonište brodovlju i ljudstvu na ratnim i inim pohodima. Njemu mogu parirati samo zaljevi Epidaura. Na našem putovanju doći ćemo za oko pola sata lijepe plovidbe do prve postaje, otočića Supetar, odnosno Kerones. Tu ćemo se zaustaviti, vezat ćemo brod i polako se iskrcati. Molimo vas da pratite upute i da se ponašate u skladu s njima kako ne bismo remetili razgovore ljudi iz daleke prošlosti. To su osim Hekube, Polidor, Poliksena, Ulise, Taltibio, sluga Hekubina, Polinesto i njegova djeca, Agamenon, žene trojanske, satiri, vile i stražari. Prikrast ćemo se i poslušati njihove razgovore. Kad sve završi, počastit ćemo se, ukrcati se na brod i vratiti se u naš prostor i naše vrijeme, u naš i Držićev grad. A sad poslušajte tko nas to čeka i kakve ćemo tragične sudbine pratiti na otoku, Držićevoj tuđini Hekubinu zatvoru u godini Troje. Poprište je događanja kojima plovimo šatorski logor Grka Krajmora, na Hersonesu, odnosno Keronezu u Trakiji. Tracija ili Trakija, područje je koje nastanjuju Tračani od Karpata do Egejskog mora i od Morave do Crnoga mora. Pala je